Hvala vam puno. Poštovane kolegice i kolege, uvaženi predsjedniče. Možemo zapravo konstatirati da je protekli tjedan bio iznimno uznemiravajući za hrvatsku javnost, između ostalog i najviše izazvalo je iznimno sućut hrvatske javnosti činjenica da je ekshumacija izvršena u jami Jazovka i slijedom toga za 814 nevinih žrtava, slijedom toga, a prije svega poštivajući aktualne rezolucije Vijeća Europe, onu jednu od posljednjih od rujna 2019. o važnosti europskog sjećanja za budućnost Europe, slijedeći prethodne deklaracije Vijeća Europe kojima se osuđuju i poziva na jasnu osudu svih zločina komunističkog i nacističkih režima i diktatura, poštivajući i deklaraciju ovdje našeg Hrvatskog sabora donesenog 2006. godine, mi Klub Hrvatskih suverenista očekujemo da upravo naš Sabor, naši uvaženi kolege i vi svi zajedno u skladu sa očekivanjem hrvatske javnosti ponovno pokrene i procedure i zaduži nadležna tijela izvršne vlasti u RH da se svi ti zločini totalitarizma i komunističkog nasilja posebno u jami Jazovka istraže jer mi kao kriminalisti smo '98. godine još podnosili kaznene prijave protiv osnovano sumnjivih monstruoznih ratnih zločinaca i zločina, međutim zbog neobjašnjivih razloga šutnje, ogluhe, nedjelovanja nadležnih službi državnog odvjetništva ti zločinci, osnovano sumnjivi zločinci koje napominjem policija prijavila su pomrli prirodnom smrću. Tako imamo danas jedan isto takav slučaj u bjelovarskom području gdje nam je jedan živući osumnjičenik blizu 100 godina se približava. Imamo sve svjedoke, sve dokaze, međutim nadležna tijela kaznenog progona ne poduzimaju mjere valjda čekajući i dalje da on prirodno umre. Stoga, dragi i poštovani, slijedeći sva ta visoka načela da ratni zločini odnosno zločini totalitarističkih sustava niti ne zastarijevaju, moraju radi budućnosti i hrvatske, a i europske javnosti biti istraženi, osuđeni. Predlažem da se donese i adekvatna rezolucija koja poziva na poštivanje tih vrednota i duha tih već donesenih rezolucija EU, a s druge strane također sa velikom radošću, ponosom i čašću predlažem da slijedom članka 160. Poslovnika da čovjeka koji je pola svog života posvetio otkrivanju, pronalaženju žrtava, nevinih žrtava jame Jazovke, gospodin Mladen Kuka koji je Karlovčanin, speleolog, više od 30 godina vodio ga njegov osobni eros da pronađe istinu, da otkrije duboko zakopane stravične zločine i kao takav gotovo obilježen je u svom životu u borbi za dobro. Duh Sveti ga zasigurno vodio kada je on osobno otkrio tu jamu Jazovku još '89. godine i kasnije o tome brinuo. Ja ga predlažem da ovaj Sabor upravo njemu temeljem svojih ovlasti dodijeli jednu pohvalu, povelju, zahvalnicu u čast njegove životne borbe, a na tragu svih rezolucija Vijeća Europe. Također, molim vas sve da zadužimo zaključkom odnosno određenim svojim aktima izvršnu vlast, Vladu RH, nadležna ministarstva da hitno pred ovaj Sabor donesu potpunu sliku stanja u vezi tzv. proslave Dana ustanka u Srbu jer on duboko dijeli hrvatsko društvo, on razara
povjerenje međunacionalno, mi ne smijemo slaviti pokolj, genocid, fašizam nad Hrvatima, hrvatskim narodom pod krinkom antifašizma. Hvala vam lijepo.